Dobar dan, dragi osmaši. Evo nas u novom tjednu online nastave i ovaj put sam odlučila da ću biti malo drugačija. Ne želim vam pokazati svoju sliku da vam ne bi dosadila, pa ćete čuti samo moj glas. Kao i uvijek mislim da je najbolje započeti s književnošću jer je možda zanimljiva i malo nam onu našu gramatiku na neki način razvodni. Za početak danas ćemo se baviti ocem hrvatske književnosti, to je Marko Marulić. Tko je Marko Marulić i što je on? Za njega kažu da je otac hrvatske književnosti. A zašto? Zato što je napisao, odnosno prepjevao Juditu na hrvatski jezik 1501. godine. Možemo dalje. Marcus Marulus Spalatensis. Šta znači Spalatensis? Splićanin. Po nacionalnosti je bio Hrvat. Rođen je i umro u Splitu s prijelaza na 15. 16. stoljeće. Sam sebe u latinskim nazivima potpisuje sa Splićaninom. Bio je vrlo mudar čovjek, za ono vrijeme jako školovan, po zanimanju sudac, egzaminator ili ispitivač i odvjetnik. Sigurno niste čuli za riječ egzaminator. To vam znači da je mogao ispitivati nove odvjetnike, buduće suce i vidjeti koliko su vješti u stručnim terminima. On stvara na 3 jezika. Za ono vrijeme, srednjovjekovno, latinski, talijanski i hrvatski su bili jezici kojima su govorili naši ljudi, ali ima jedna iznimka. Na hrvatskom do Marka Marulića nitko nije pisao. On je prvi koji je odlučio napisati jedno književno djelo na našem jeziku. A zašto je to napisao? Odgovorit ćemo u sljedećim slajdovima. Samo ću vam reći da je to razdoblje humanizma, a human znači čovječan, okreće se od srednjeg vijeka i one nekakve unutrašnjosti prema Bogu, koja je više posvećena duši, prema svjetovnim stvarima. I Marko Marulić je uočio da se to događa svugdje u svijetu, naročito u Italiji, a bio je vezan za talijansku renesansu, i onda je ono što je radio Dante Alighieri u Italiji, on probao napraviti za našu književnost. Sad se postavlja pitanje zašto je važan za hrvatsku književnost. Autor je prvog umjetničkog epa u hrvatskoj književnosti. Prvi je objavio tiskano umjetničko djelo na hrvatskom jeziku. Ako se malo sjetite, znate da je naša prva knjiga objavljena 1483. godine, ali to je bilo više crkveno djelo, znači nešto što se koristilo za misu. A ovo je bilo djelo koje je namijenjeno običnim ljudima, puku. Prvi je koji je pisao dvostruko rimovanim 12-tercem. Morate znati da je ovo jako teška forma, jer se mora unutar jednog stiha 2 puta rimovati, poslije 6. sloga i poslije 12. Tu metricu rimsku preuzeo je od antičkih pjesnika Homera i Vergilija. Evo kako izgleda rimovani 12-terac
Udahni duh pravi, umni ljubav tvoja, da sobom ne travi, veće pamet moja. Primjećuje pjesnike i time je dokazao da hrvatski jezik isto tako može biti dobar i da se na njemu može pisati ovim teškim, zahtjevnim stihom. Otkud sad baš Judita? Morate znati da je Marko Marulić bio izuzetno pobožan i da je bio dobar poznavatelj Biblije. Pa onda ćete vidjeti šta je Judita i otkud je nastala. Sastoji se od 6 pjevanja. Ukupno ima 2126 dvostruko rimovanih dvanaesterca. Napisao je 1501. godine, a ep je objavljen 1521. godine. 20 godina poslije njegovog nastanka. Sa njegovog života, dakle od 1521. do 1524. tiskana je čak 2 puta. Očito je pogodio pravo vrijeme kad mu je trebala ta Judita i izaći, da bi je obični ljudi i Hrvati čitali. Inspiracija za djelo. Opet ponavljam, on je bio veliki poznavatelj Biblije i evo vam jedna slika, malo ćete je proučiti. To je biblijska Judita, Židovka. Pogledajte što ima u ruci. Ima u ruci glavu, odrubljenu glavu asirskog vojskovođe Holoferna. Ona je tim svojim činom, što bismo mogli danas reći ubojstvom, spasila cijeli jedan grad. Prepjevao je priču o Juditi, hrabroj udovici koja je spasila svoj grad Betuliju od asirskog vojskovođe Holoferna. On je sa svojom vojskom opkolio njezin grad, a stanovnici su bili očajni i htjeli su se predati. No hrabra udovica dolazi u njegov šator i tijekom privatne zabave uspije mu odrubiti glavu. Malo je teža za razumjeti ova knjiga, ali uočavamo da je Marko Marulić, pa na kraju biblijski pisci ženi daju veliku moć i snagu, međutim kod Židova je to više naglasak na njezinoj ljepoti i raskoši garderobe. Ipak je on kršćanin i ta kršćanska hrabrost i domoljublje prevladava u njegovom epu. Sad, što je on našao slično? Pa našao je slično s biblijskom pričom i stvarnom prijetnjom Hrvatskoj, i to Splićanima, naročito od Turaka. U ono vrijeme Split je zapravo na rubu da ga Turci osvoje. Nekoliko puta su napadali Klis, a Klis je tvrđava iznad Splita. Marulić je djelo namijenio, kažem, običnom splitskom puku da ih ohrabri u toj borbi, a nije mogao pisati na talijanskom ili latinskom jeziku s obzirom da pučani ne znaju taj jezik, pa je preveo sve na hrvatski. Tema nije originalna, ali motivacija je izuzetno dobra. Ističe se domoljublje i kršćanska hrabrost. Cilj mu je motivirati da se ne boje ljudi opasnosti i da se suprotstave osmanlijskom osvajanju. Ako je uspio, ovako je izgledala opsada u srednjem vijeku i toga se Marulić jako bojao. Desno vidite današnji Klis, tvrđavu koja je branila Split. Nikad nije bila osvojena, možda zahvaljujući Juditi, a možda zahvaljujući hrabrim vojnicima, ali su Turci došli pred vrata na lijevo i svojim opsadnim stanjem ljudima jednostavno sprečavali izlazak i nisu se toliko borili koliko su ih više mučili izolacijom, glađu i smrću, te bolestima koje su se događale kad bi neki grad bio u izolaciji. Marulić je bio veliki domoljub, ponavljam, veliki vjernik.
Na početku epa Marulić zaziva Boga za pomoć kako bi što bolje mogao izraziti se na svom materinjem jeziku. I sam je svjestan da je jedan od prvih i onda kaže da su mu bili antički pjesnici uzori što se tiče metra, znači stiha, dvostruko rimovani dvanaesterac, ali što se tiče hrvatskog jezika tu je išao na začinjavce, a to su vam nepoznati pjesnici koji su pisali stih 2, 3, na spomenicima klesali glagoljicom. Što ističe? Ističe kršćanstvo protiv islama, jer je to bila tadašnja borba i svi su imali velikih problema s Turcima. Ističe borbu Hrvata protiv Turaka, ističe da slabiji može pobijediti jačeg ako je dovoljno motiviran. Mislim da će vas sad ova fotografija zapravo osvijestiti koliko su Turci bili jaki, a Hrvati slabi. Izabrala sam djevojku, Juditu, nazovimo Judita, ona ima luk iz jeziku Juditi, to je zato što je staro. I zato što je jezik star, nazvat ćemo ga da je to srednjovjekovni hrvatski jezik. Pisao je čakavski, normalno, jer je živio u Splitu i on je izvorni govornik čakavskog narječja. Govor splitski. Sad ćete poslušati tekst i usporediti ga sa suvremenim hrvatskim jezikom. Napominjem da je dosta teško i nemojte se čuditi ako ništa nećete razumjeti. Libar Marka Marula Spličanina u kom se uzdraži historija svete udovice Judit u versi hrvatski složena kako ona ubi vojvodu Oloferna po sridu vojske njegove i oslobodi puk israelski od velike pogibli. Libro parvo. Dike ter hvaljenja presveto Juditi, sminanje stvorenja ja hoću govoriti. Zato ću moliti, Bože, tvoju svitlost, neh ti mi kratiti u tom punu milost. Ti su oni... Primijetili ste da je jezik jako težak, a sad ćete vi imati zato jedan zadatak. Da se ne biste samo meni smijali kad muku mučim sa srednjovjekovnim hrvatskim jezikom, evo za vas jedna zanimljivost. Lijepo ćete se vi meni snimiti kako čitate originalni tekst Judite, znači prvi, ovaj lijevi ulomak, i na kraju rečenicom 2 izrecite svoj dojam o jeziku iz tog 16. stoljeća. Kako vam je bilo čitati, koliko ste uspjeli razumjeti od toga što ste pročitali i jeste li uopće svjesni koje je sadržaj. Ili znate samo neke riječi, a zapravo nije vam jasno o čemu pjesnik pjeva. Ili vam je možda jasno. To mi probajte odgovoriti, isto također nasnimite se s rečenicom 2 i pošaljite mi preko WhatsAppa ili Vibera. Drugi zadatak je lakši, nije toliko kreativan, ali ćete zato lijepo znati, a kad prepišete iz pojmovnika, što je to ep, tko je bio Marko Marulić, što je dvostruko rimovani dvanaesterac. A kad prepišete iz pojmovnika 3., 5. i 6., onda ćete na stranici također 116. odgovoriti na pitanja iz rubrike Razumijem što čitam, 3., 4. i 5. Nadam se da vam se svidjela Judita. Pozdrav do sljedećeg puta.